Hvaljeni su si Marija, dragi gledatelji Laudato televizije. Današnja emisija Jeste li znali govori o obitelji i duševnom zdravlju. Kako su uopće povezani obitelji i duševno zdravlje i koliko odnosi unutar obitelji utječu na unutarnji čovjekov sklad? Zašto se u našim obiteljima događa gubitak očinstva i nastaje posesivno majčinstvo? O tim i drugim sličnim pitanjima govorit će 47. obiteljska ljetna škola koja se idućega tjedna održava u Zagrebu. I već po tradiciji Laudato televizija kao obiteljska televizija prati te teme, pa tako i ove godine predstavljajući 47. obiteljsku ljetnu školu. Nju organizira Obiteljski centar Fakulteta filozofije i religijskih znanosti Sveučilišta u Zagrebu, te stoga pozdravljam naše goste, pročelnika ovoga centra, patra Antuna Volenika i sudionika i dugogodišnjeg suradnika obiteljske ljetne škole, gospodina Zlatka Kregova. Dobrodošli, hvaljeni su si Marija. Vas da i uvijek. Hvala lijepa na pozivu, lijep pozdrav gledateljima, poštovanim i gledateljicama Laudato televizije. Odmah idemo do teme. Pater, zašto ste odabrali govoriti o obitelji i duševnom zdravlju? Kako su uopće te dvije stvarnosti povezane? Pa već je neka mala tradicija kada se radi i svaka obiteljska ljetna škola, kao što ste rekli u uvodu, ovo je već 47. po redu, da se negdje na kraju vidi koja bi tema nekako odgovarala, koju bi temu obitelji, dakle sudionici koji su konkretno na toj obiteljskoj ljetnoj školi, voljeli imati za sljedeću. Dakle, evo jedan mali demokratski, možemo tako reći, proces gdje se predloži više tema i onda se jednostavno tako kroz jedan okrugli stol razmotri koja bi bila dobra ili što je nekakav znak vremena upravo za evo tu obiteljsku školu. I za ovu se nametnula upravo ova tema. Rekao bih, svi smo itekako svjesni jedne krhkosti u nama koja je krhkost u pojedincima, a onda se ona naravno negdje prebacuje i u obitelji, i u redovničke zajednice, u crkvu, u društvu zapravo to vidimo, a vjernička zajednica je naravno dio toga društva, nismo ništa novo rekli, ali itekako osjećamo tu potrebu. I vjerujem da je to bio prvenstveni razlog da su sudionici jednostavno željeli ovu temu. I onda smo naravno, evo, ja sam sada po prvi puta u ulozi organizatora, iako sam već više godina naravno surađivao i imao predavanja, našao se pred temom koju zapravo i sam jako dobro poznajem, jer se evo i bavim tim temama, tako da je evo došlo do jedne sinergije jednoga i drugoga. Kada se kaže pojam zdravlje uopće, negdje se pretpostavlja kao suprotnost bolest. Sad ću odmah pitati, pa nije valjda da su naše obitelji bolesne, da im treba afirmirati ovu temu duševno zdravlje? Da, nekako čovjek ono na prvu bi rekao odmah da govorimo o samo nekakvoj patologiji zapravo, da evo idemo da zaoštrimo ovu temu. Naravno, nije sve ovdje kada govorimo o duševnom zdravlju, ne mislimo prvenstveno na patologiju ili na takve probleme. Govorimo dakle o jednom jako širokom kontekstu gdje počnemo od, evo, problema u komunikaciji pa do onoga što ste vi već spomenuli, stvari koje se negdje pretaču u obiteljsku situaciju, a idu iz osobnih situacija, pitanje očinstva, pitanje majčinstva, evo, posesivnosti, drugih tema koje su predavači predložili. Tako da zdravlje nije samo odsustvo bolesti, to naravno i ovdje ima emisija
koje imaju za cilj ugostiti liječnike, govoriti, nego je naravno puno, puno više. I upravo u to je s jedne strane, a s druge strane ovaj dio koji je na granici, dakle, bolesti, patologije i drugih nekih stanja, jest naravno uvijek pod jednom stigmom. I onda često naše obitelji su tu i pojedinci u njima pod puno pitanja gdje je zbog određenog srama ili onoga što je nekakva prošlost donosi, jednostavno ne usudi se pojedinac ili sama obitelj izaći, a vidjeti što je na stvari, krenuti s tim raditi, a evo onda smo tu na području i nekakve psihoterapije. Ono prvo što je dakle će činiti da stvari krenu prema određene patologije jest upravo to nekakvo potiskivanje, jest ulazak u nekakvu tajnu, jest onda dijeljenje nekakve tajne koje onda samo postaje samim time sve veća, sve teža. Naravno, i takve i o takvim stvarima će ovdje biti govora i na svoj način mogućnosti da se onda vidi kako izaći iz tih nekakvih krivih tajni, upravo da bi se išlo prema nekakvoj dobrobiti, zdravlju, a ne onom što želimo izbjeći, dakle, prema onome što nazivamo onda bolest ili nekako patološko stanje. Vašem iskustvu rada s obiteljima, upravo u ovom području psihoterapije, vratit ćemo se. Idemo sada izravno do obitelji. Gospodine Grego, vi predstavljate oca obitelji, pa sad možete izravno iz iskustva svoje obitelji reći koliko su obitelji i duševno zdravlje jedno s drugim povezani, odnosno danas, u današnjoj modernoj obitelji, može li čovjek sačuvati duševni mir i tu ravnotežu koja se podrazumijeva pod pojmom duševno zdravlje? Vrlo lijepo pitanje. Puno toga ste obuhvatili. Ono što bi ja mogao reći stvarno iz našeg osobnog, mojeg i moje supruge, iskustva kao bračni par koji smo već dugo godina, ali od ovih 47, barem na 30-ak škola bili. I ono što mi ostaje kao ključna misao nakon sveg tog iskustva, prisustva ili sudjelovanja na školama je onaj korak po korak, jedan mali svaki put koračić naprijed u tom rastu, u tom ozdravljenju na kraju krajeva našeg odnosa. Možda ovdje sad jedno područje medicine, ja nisam medicinske struke pa ne bih htio površno govoriti o nečemu što ne znam, ali ono što, kad govorimo o zdravlju obitelji, kad mogu samo govoriti o zdravlju svoje obitelji, znam koliko smo slabi, znam koliko smo, s koliko rupa i koliko sivih zona na koje ne možemo utjecati naprosto, kako god mi se trudili kao suprug i supruga, kao muž i žena, osigurati svoje djeci, ili smo se već trudili do sada jako puno, nismo mogli sve to u nekom okviru sačuvati koji smo htjeli. Naravno, utjecaj utjecaj društva i svih onih u okolini kojima su naša djeca dolazila u dodir, nešto što mi nismo imali pod kontrolom, niti smo znali što se događa, niti smo znali kakve probleme oni prolaze, ali smo se trudili uvijek biti nekakva ono luka u koju su oni mogli uvijek dolaziti i tražiti od nas pomoć ili pitanje ili odgovor od nas što im može biti korisno. Sigurno da obiteljska škola, sjećam se jednog razgovora upravo sa pokojnim patrom Jurom Bosančićem, dakle, legendom obiteljske škole, ne samo obiteljske škole, Isusovačkom legendom, koji je na tu temu upravo govorio, kad sam ga ja isto jedan put pitao, dobro, ja kažem, pater Jure, da me sad neko pita koje su mi to teme ostale u glavi, što sam ja to zapamtio od svih tih silnih škola koje smo odslušali, teško da bih nešto mogao jednu rečenicu sastaviti, ne? Onda je on rekao, pa da, nisi ti jedini, ali ono što ste prolazili, ono što svi prolazimo kroz obiteljske škole, to je onaj, kao mogli bi nazvati kao neki pijesak koji se taloži, onaj dobar, pozitivni utjecaj na nas, na naše obitelji, na naše zajedništvo, i to je ono što nam je zapravo
bilo lijek, kako god to nazvali, možemo nazvati kao lijek. Makar, kažem, ne govorimo o medicinskim terminima, ali sigurno da je to nešto što nam je bitno bilo u životu. Kako god mi to ne vidjeli i konkretno ne mogli opipati ili opisati što je to bilo i kako je to bilo, sigurno da nam je to itekako davalo i snage i poticaja i putokaz u smislu, eto, na dobrom smo putu. Čuli smo ono što smo pretpostavljali u životu da bi to moglo biti tako nešto. Sad smo to i dobili potvrdu na predavanjima. Čuli smo iskustva drugih ljudi. Čuli smo razne predavače koji su nam htjeli prenijeti to znanje koje su oni skupljali kroz svoj život, kroz svoju znanstvenu karijeru ili ne znam, edukacije. I to je ono što je zapravo po meni bilo najvrijednije. Makar, kažem, žalosti me kad mi se čini da je zapravo da je obiteljska škola ostala u nekom malom okviru. Netko će možda reći uvijek samo isti ljudi ili većinom dolaze isti ljudi, ali očito su ti ljudi prepoznali i ono što su dobili, vjerujem da im nije bilo nekorisno, dakle bilo je korisno. Zapravo njihovo iskustvo sudionika je najbolje jamstvo da škola vrijedi i da je potrebna, bez obzira što se na kraju škole ne polaže ispit, nego sve ovo što se skuplja u školi negdje se aktivira kasnije tijekom obiteljskog života. Život je ispit. To je definitivno. Na kraju će se brojiti. Spomenuli ste sudjelovanje stalno istih koji su prepoznali da im obiteljska ljetna škola treba na kraju godišnjeg odmora prije početka školske godine. Koliko je u ovih 30 godina primjetan odaziv mladih parova? Naprimjer, možda zaručnici i prije vjenčanja pa hoće malo čuti što se događa ili ostaje samo sudjelovanje starijih supružnika kako godine idu, tako su oni sve stariji pa su stalno isti. Ili se stvarno škola otvara im mladima, odnosno da su mladi zainteresirani za to? Koliko se sjećam, nijedna škola baš, ja svom govorim i dojmu jer ne znam, ne tvrdim da je tako. Dakle, koliko se sjećam, nijedna škola baš nije obradila predbračne odnose ili pripravu za brak, samo kao tako. Bilo je pojedinačnih predavanja sigurno, a ono što, zašto to nije bilo? Vjerojatno ljudima to koji su u braku, koji su u nekim drugim temama životnim, ali taj nije bila primarna stvar da bi tome posvetili toliko cijelu školu. Dakle, ne znači da ne bi trebalo. Možda će ove godine nekome i to pasti na pamet, pa se možemo... Ali mislim na mlade supružnike, recimo, koji su 3, 4, 5 godina u braku ili još traje nekakav zanos, pa im onda škola ne treba. Upravo to, jer čini mi se da, isto kao i što zajednica bračnih susreta kaže, ne treba dolaziti odmah nakon vjenčanja na tečaj komunikacije u braku, nek malo se to, pokažu, nek ispliva ono što je loše, da se vidi da treba nešto popravljati. Tako i ovdje, dok je to sve skupa romanca, faza onog lijepog odnosa i zanosa, očito ne osjećaju potrebu da dođu sad slušati nešto u tom smislu da bi oni sad nešto naučili. Ali nije to tako crno-bijelo. Ima i mladih bračnih parova koji su isto tako dolazili i dolaze i sa djecom. Naravno, najljepše vidjeti roditelje koji u kolicima ili na naručju drže djecu koja su uspavana, a oni slušaju predavanje. To je nešto isto što je uobičajeno. Naravno, nema toliko toga puno, ali je, ima. Ali ovo je škola u kojoj djeca nisu prepreka, što više dobrodošli su. Pater, vi kao organizator možete reći da je u organizaciji predviđeno i vrijeme za djecu, i radionice, i rad s njima. Dakle, nisu djeca prepuštena sama sebi ili roditelji snađite se pa onda dođite u školu. Da, to bi zapravo bilo protivno samom naslovu škole. I to je već dugogodišnja praksa, tako da su manja djeca, je organizacija za njih posebna, a tinejdžeri, znamo svi koji se nešto malo bavimo tinejdžerima, naravno roditelji koji nose taj teret odgoja, to ponajbolje znaju. Dakle, tinejdžeri imaju pak svoju grupu i svoje mjesto i svoj jedan određeni program. Upravo taj dio mislim da je napravljen jedan pomak, već jedan isto određeni broj godina, da je za tinejdžer jedan poseban program, dakle da su oni izdvojeni, što oni isto vole, da sad nisu s nekakvim tamo klincima ili sa starcima, sa roditeljima. Ova manja djeca onda uvijek pripreme i jedan određeni program, nekakvu predstavu koja je
Ovo će sad biti jedan izazov. Obično se nastoji ta predstava povezati sa temom školi. Vidjet ćemo što će. Kako mladi vide to... svoje roditelje duševno da, zdrave ili svoju upravo to, obitelj. To će biti vrlo zanimljivo. Evo, dakle, da, ima apsolutno i taj vidik na koji se naravno pazi. Pater, vratimo se onome što ste na početku emisije rekli da se bavite među ostalim i psihoterapijom, upravo obiteljskim područjem. S kojim problemima danas dolaze članovi obitelji, bilo očevi, bilo majke? Je li to stalni problem i sve češće prisutan komunikacijski, pa da on utječe na duševno zdravlje? Što možemo i kako riješiti, odnosno spriječiti, ako nam kažete što je najčešći problem? Mm-hmm. Prvo ću vas dakle ispraviti. Ono što sam ja u procesu zapravo završavanja je osobna, dakle individualna terapija i upravo zato sam kao prvog predavača pozvao sestru Dubravku Meda koja je upravo to što ste vi sada rekli, dakle koja je obiteljski terapeut i koja ima, možemo reći, dugogodišnju ili višegodišnju, možda bi bilo ispravnije reći, praksu u dakle, jednoj ustanovoj bolnici u Italiji. Ona je naša sestra Svetog križa i sada se vratila i evo. No naravno da ljudi koji se i meni obraćaju puno puta, osobito kada su tu dakle, ljudi koji su u braku, u raznim odnosima, itekako se i ja kao onaj koji je dakle, savjetovatelj tu čujem, suočim se sa problemima o kojima ćemo ovdje govoriti. Naravno da sve počinje i završava sa odnosom i sa komunikacijom. Ali i to je ono prvo. No, često iza toga su stvari i dublje. Nekad možemo stvari sa različitim, upravo tako što ćemo i mi ovdje ponuditi, radionicama i predavanjima. Dakle, na jednoj kognitivnoj razini stvari se mogu puno, puno poboljšati. No, iza te kognitivne, naravno, ide i ona svjesna i nesvjesna dimenzija koja se onda obično na terapijama i savjetovanju puno više na njoj radi, jer na ovoj kognitivnoj, naravno, svak bi volio i bilo bi najlakše i to bi bilo super kad bi ono što u tim našim krugovima dakle, terapije i savjetovanja govorimo o kuharicama. Dakle, toliko i toliko toga i toga, nauči to, kažem. Dio se uvijek može i hvala Bogu, no za što postoje terapije savjetovanja je upravo ovaj dio iza onoga što naučimo, što nam je samo kognitivno, behavioralno, kako se i zove jedan pravac, koji sam ja isto evo, imao prilike nešto o njemu učiti dok sam bio na jednom posebnom na jednoj posebnoj edukaciji dok sam bio u Americi, koja je baš bila usmjerena na ovaj način. Jer danas, evo i tamo, ali sve više i ovdje, ljudi nemaju ni volje ni vremena godinama sjediti ovako kako mi sad sjedimo. Jer na stranu, a mnogi da, ali dakle, treba ponuditi isto upravo na ovoj kognitivno-behavioralnoj razini. Dakle, što mogu kroz ponašanje, što mogu naučiti, što mogu izmijeniti, što mogu kada naučim nešto o sebi primijeniti, taj dio. A naravno, često treba ići još dublje, malo prekopati. Spomenula sam uvodno da će jedna od tema na ovoj 47. obiteljskoj ljetnoj školi biti i gubitak očinstva, odnosno posesivno majčinstvo. Mm-hmm. Gospodine Grego, vratimo se sada konkretno u obitelj. Vi imate iskustvo svoje obitelji proteklih godina, 30-ak, koliko ste u obiteljskoj ljetnoj školi, susreli ste i druge. Što dovodi do toga da se očevi osjećaju izgubljeno, pa govorimo o gubitku očinstva, odnosno da se majke u određenom trenutku toliko navežu na svoju djecu da to postane posesivno, pa nekako iz tog odnosa
isključe svoga muža kao partnera, kao supružnika i obiteljski život se zapravo samo odrađuje. Što dovodi evo do te podjele? Mogao bi možda reći ovako široko, jedan odgovor široki, da je strah jako prisutan danas u društvu, a onda i kod mladih prije braka, dakle da stupe u brak, a i onda kod parova koji su u braku i počnu rađati djecu, strah od toga kako će i što će. Taj jedan strah koji nam se svima zapravo pod kožu zavukao i s kojim se svi teško nosimo. Ove škole, ovakve škole itekako su razbijaju strah, taj strah u nama. I one nam govore i to sve što čujemo nam govori da se ne trebamo bojati. Da nismo, bez obzira što se često puta osjećamo kao crne ovce u društvu, možda ne toliko u crkvi, ali u društvu sigurno, da se ne trebamo bojati ni života, ni odgovornosti, niti preuzimanja odgovornosti i donošenja odluka za svoj život najprije, pa onda i šire kao ljudi. Ono što mislim da je za život bitno je to jedno prepuštanje ne samo Božje milosti. Dakle, da smo svjesni da nam je Bog tu ne kao nekakav alat koji će nam se, koji će nam pomoći da riješimo u životu ovakve i onakve situacije ili kojega ćemo pozvati samo kad nam je nešto teško. Nego jedan vjernički pristup životni, otvoreni životu, otvoreni jedni drugima, otvoreni za sve ono što nam život donosi teško. Dakle, sve teškoće koje nam život donosi. I sigurno da ako samo u tom okviru ostanemo kao vjernici, da smo već puno napravili, a to je ono možda tek najmanje. Brak, život, obitelj je danas možda, to vidimo svi, ne trebam ja to posebno apostrofirati, ugrožen. E sad, kako naći izvore tog što nam, to, svega onoga što nam može pomoći da u životu, da život lakše nosimo, da život lakše i prihvaćamo i da budemo, kažem, odgovorni, jer to sve skupa što nam se, u situaciji u kojoj se svi nalazimo, svak za sebe, ali svi zajedno, nije možda ništa neočekivano. Jedna stvar koja je, vratit ću se možda na ovo pitanje konkretno vaše, dakle, kad nastaju uglavnom, nije pravilo 100%, ali uglavnom, kad najveće krize prve u braku nastaju? Iskustvo govori da je to nakon rođenja prvog djeteta. I sad je pitanje zašto? Kaže, muževi se osjećaju da žene su se okrenule samo djetetu, da ne mare za njega, onda on ide svojim društvom vani, ne znam gdje, kud, i onda to pomalo se događa, dakle, to udaljavanje. A onda žena osjeti možda to, onda pa se još više veže za djetetu. Naravno, žene uvijek kažu, on mene ne voli, odmah doći mi je nešto kako ona bi htjela. Dobro. Eto tako, recimo, i to je sad ono, ako ne prepoznamo tu zamku, mogu reći i zamku zloga na kraju krajeva, jer nešto što je najbolje, najljepše što se moglo dogoditi bračnom paru, mužu i ženi, da im se rodi zdravo dijete i da ga željno, ali koje su željno očekivali da ga sad prihvate, oni se odjedanput nađu kao da je to sad neki kamen spoticanja između njih dvoje. Što je, nažalost, često puta upravo to se dogodi. Ali zato što nisu prepoznali, zato što nisu znali se nositi sa tom situacijom. E tako to jednostavno onda na tim školama našim, jeli, jedna od stvari je i to. Kako prepoznavati te zamke koje nam život, htjeli mi ne htjeli, jeli, stavlja ispred nas, i kako nadilaziti te situacije? Kako se iz tih situacija izvući? Vi ste već verzirani da o tome možete govoriti. Toliko puta ste govorili i u Hrvatskoj, ali i na međunarodnim razinama, jer ste član nekoliko drugih institucija i ustanova. No, koliko su ljudi danas uopće otvoreni? Evo, pater, vi kao svećenik i kao terapeut možete nam reći, govoriti o ovim stvarima. Još uvijek, naime, u nekim obiteljima se pretpostavlja da su to teme koje ostaju unutar četiri zida. Što ćemo mi sad u nekoj školi pred drugim ljudima govoriti o ovim problemima? Pater, otvorenost ljudi da priznaju, da stanu pred ogledalo i kažu da, to je moj problem.
Evo, upravo je to izazov s kojim će se i ova škola suočiti, ali jednostavno izazov života. I ono što sam rekao i uvodno, dokle god smo u toj jednoj tajni, ta četiri zida, živimo upravo po onome što jest jedna od definicija, recimo to tako, nekakve bolesti. Dakle, očekujemo da živimo isto, a očekujemo da će se dogoditi promjene. One se nikad neće dogoditi ako činimo isto. Ne same od sebe, promjene ne dolaze. Bili ste malo prije spomenuli neke recepte. Gospodine Gregov, jel vi, vaša supruga i vaša obitelj imate knjigu recepata za obiteljski život? Naravno, mislim, ljudi obično to traže, pa evo. Naravno da nema. Život nije niti po receptu, niti možemo isplanirati. Kako god mi planirali, uvijek će se ta neplanirana i nepredviđena situacija događati. E sad, opet kažem, puno toga se može naučiti i dobro bi bilo naučiti i iz literature. Naravno, životno iskustvo je najskuplja škola, to svi znamo, jel? Ali barem da iz toga, kad bi iz toga barem znali naučiti nešto, dakle da ne ponavljamo neke greške. Je li vama iskustvo drugih supružnika, drugih obitelji bilo korisno za nešto? Ma, gledajte, svak će proći svoje iskustvo, svoj život, svoju situaciju. To što je netko sa svojim djetetom prošao ovo ili ono, nama nije osobno koristilo da smo mogli to primijeniti ono jedan na jedan. Nema prepisivanja. Nema prepisivanja. Mislim, ne treba to niš posebno govoriti. To je tako jednostavno. Jednostavno je da ne može biti jednostavnije. Ali barem da u toj komunikaciji s nekim koji je prošao neki slični problem, koji je bio u toj svojoj vrlo sličnoj muci kao recimo mi, nas dvoje, ili bilo ko drugi, da u toj komunikaciji možemo naći jednu olakšanje i nekakvo ono, ok, postoji problem, ali ga možemo riješiti. Imamo uvijek otvorena negdje, ono što kažu, ali ako su vrata se zatvorila, negdje je prozor sigurno otvoren. Dakle, rješenje uvijek postoji i to je, čini mi se da je to danas isto veliki problem, što mnogi parovi u braku, kad naiđu na prve velike probleme, misle to se ne da riješiti, to je gotovo, zaboravi, nemamo mi više što zajedno tražiti, svak svojim putem i doviđenja. To je ono što mi se čini isto žalosnim, da se uopće ne razmišlja, ok, idemo da čujem da li nam uopće netko, ako mi sami ne znamo riješiti svoj problem, da li nam netko može pomoći? Evo, pater je i psihoanalitiku u to područje krenuo, dakle, to je vrlo stručno, vrlo treba se čovjek jako educirati u svemu tome. Ali i nije jedini, ja vjerujem, kao svećenik koji se s tim bavi. Ali sigurno isto tako imamo i ova jedna područja gdje jedni drugima možemo biti već veliki, neću reći liječnici, ali od velike pomoći. To je ono što mi se čini da malo koristimo u crkvi. A crkva nam je prostor jedan kojeg nismo ni svjesni resursa kojeg imamo. Jel? I to je ono što bi zapravo trebalo posvješćivati. Jer kažem, sigurno da proće život brzo pa ćemo vidjeti, dakle, ništa se novo nije dogodilo ni nama, što već nije nekome drugome, a zapravo nismo to u onom trenutku uopće tako gledali, nego smo mislili da se sad to strašno samo nama događa, da smo jedino mi u tom problemu, da jedino ja to tako jadan prolazim. A to je evo, nažalost, ne koristimo taj prostor koji nam je dan. Osim predavanja, osim radionica koje su na obiteljskoj ljetnoj školi, osim ovog stručnog pristupa duševnom zdravlju, što je tema ove godine, kolika se pozornost posvećuje molitvi? Mi možemo biti zaista stručnjaci za komunikaciju, za niz pitanja roditeljstva, odgoja i tako dalje. Ali ta snaga obiteljske molitve, evo, pater, vi kao svećenik, onda vi, gospodine Gregov, kao obiteljski čovjek možete to reći. Pa ja ću tu malo, evo, i širega, budući da je ovo i javni medij. Evo, tu se govore, dakle, termini, psihoterapija, ne znam, analitika i tako dalje. Evo, nedavno, prije mjesec dana, je konačno izašao zakon, dakle, u Narodnim novinama o djelatnosti psihoterapije.
gdje upravo teolozi nisu ušli kao oni koji dakle, mogu biti psihoterapeuti, eventualno mogu biti savjetovatelji. I sad o tome se može dosta govoriti, ali ja ću baš s ove jedne pozitivne strane. Dakle, ovdje neki predavači su bazno i psiholozi i liječnici, pa onda samim time i mogu biti sa završenim svojim edukacijama. Ali upravo dakle, mi koji smo bazno teolozi, a onda smo prošli razne edukacije iz psihoterapija, savjetovanja i tako, negdje nas to i vraća na naš početak. Dakle, da ne odemo previše i da tako kažem, ne zabrijemo si malo previše i ne izgubimo se negdje iz onoga u čemu smo zaista krenuli. Dakle, upravo ovo negdje što ste vi rekli, svaka edukacija, sve to što smo mi, to su dugogodišnje edukacije, to su ozbiljne edukacije, su jako dobre, jako važne, uvijek vraćaju i one same na neku praksu. Ali ona prva praksa i mene samog, a onda i svakog tog čovjeka s kojim se ja susretnem i pod ovim vidom, evo ja ću sad da budem tako lege artis reći pastoralnog savjetovanja, jest zapravo negdje i konačni taj susret na te tri razine iz nekakve antropologije iz koje ja i krećem kao kršćanin. Dakle, susreta sa sobom i onda sa svim što je zdravo ili nezdravo u meni ili u čovjeku s kojim radim. Naravno, susreta njegovog sa mnom te jedan na jedan, ja i ti, kako bi rekao veliki Martin Buber, i konačno onda sa apsolutom. I evo, ja sam tako, dok sam i sam negdje gledao koje su tu granice, jer naravno, ima jedna vrlo, ja bih rekao, i prekritična knjiga, prevedena je na hrvatski, nastavio je Psihologija kao religija. No, dakle, dok sam i ja tu gledao koje su tu granice, mora ih biti. Dakle, ne može ni to biti jedan sad apsolutni odgovor. Onda sam vidio upravo ta treća negdje dimenzija duhovnosti, ali sad opet ne nekakve duhovnosti koje će se rasplinuti u ne znam što, nego ponovnog tog odnosa. To je ključ. A molitva jest taj odnos. Dakle, u molitvi ostvarujemo taj odnos. Obiteljska molitva je, dakle, ne samo ja i apsolut, nego ja, ti i apsolut. Evo, to je ona nekakva, ako tako hoćete, i teoretski zaleđe tog svega, ali za mene i duboko smisleni. Gospodine Gregov, naša crkva odavno, već više od 40 godina, poučava obitelj da obitelj koja moli ostaje zajedno. Iz vašega iskustva, je li to točno? Trebalo bi biti tako. Kod nas nije baš tako. Nažalost, dobro, naši su već troje najstarijih otišli od kuće, ali ako govorimo o molitvi, mogu reći da smo Zrinka i ja, supruga i ja, smo ostali u tom duhu da i trudimo se svakodnevno ujutro barem pola sata biti u molitvi. I to je ono što mislim da je isto jedan, ako to tako možemo nazvati, resurs koji ne znamo koristiti, odnosno nismo ga svjesni koliko nam je važan nama vjernicima u životu. To je ono što je, dakle, da ne govorimo o sakramentalnom životu, ima pozvanih od mene koji bi o tome mogli govoriti. Ja ću reći stvarno da je ta molitva obiteljska, možda, evo, naše najstarije dijete već ima 32 godine, pa sad mogu reći da smo već i tada s njima trebali od tog početka svaki dan moliti, što nije bilo tako, nažalost. Mi jesmo molili i za njih i s njima, ali ne tako često kao što bi volio da je to bilo. Otići će oni svojim putem u životu. Mi ćemo ostati u duhu zajedno, ono što se kaže, ali će oni svak svojim putem u životu otići i mislim da je to normalno i očekivati. Dakle, život, oni će ga izabrati, odnosno svoj put svako će izabrati i ako su u braku ili nešto drugo. U svakom slučaju, ne treba očekivati tu nešto drugo. Svakako da, evo jedan podatak koji možda je dobro reći, kažu da Hrvati ostaju najkasnije
s roditeljima, ali dok ne odu, dok se ne upute kao ptići iz gnjezda, da do 32. negdje godine prosjeka, znači ima i onih puno starijih, ali nažalost... Nije to tema. Sad, svakako bi bilo dobro voditi računa da djecu pripremimo za život barem u onim temeljnim stvarima i da im damo vjeru, da im ne možemo im mi usaditi, ugraditi vjeru u njihov život, ali možemo svojim primjerom, svojim životom pokazati kako bi oni trebali živjeti. Da li će oni to prihvatiti? Postoji faza perioda u životu kad oni to sve odbacuju, kad oni to sve ignoriraju ili omalovažavaju. Ali mislim da ipak ne mogu opet to svima govoriti jednako, zajedno, jeli, koji su naša djeca, da su tako prolazili svi jednako te neke faze, ali neki od njih jesu definitivno i to odbacivanje i vraćanje smo jako dobro primijetili kod nekih od njih da je prisutno i to me veseli. To me raduje zapravo ono što mislim da je temeljno postavljeno u njihovom životu, da smo mi bili neki sukreatori uz Božju kreaciju, nešto učinili. Eto, Bogu zahvalan. A mislim da zaista nema ljepše situacije nego kada dijete već odraslo kaže mene su moji roditelji učili, kod nas se molilo zajedno, kod nas je ovako, pa ćemo onda i mi. Zapravo je to najveći kompliment roditeljskom odgoju koji su pustili te ptice iz gnjezda da stvaraju opet svoje obitelji. S obzirom da privodimo kraju ovaj naš susret, dragi gosti, Pater Volenik, ja vas molim sad onako tehničke upute. Naime, obiteljska škola je od 23. do 25. kolovoza na Jordanovcu u Zagrebu. Neke ste predavače spomenuli, neke teme također. Kakav je koncept za naše gledatelje koji možda prvi puta čuju za ovu školu? Mm-hmm. Dakle, ona počinje, kao što ste rekli, u četvrtak, poslije podne u 5 sati. Uvijek je koncept takav da imamo predavanje i radionice. Evo, spomenuo sam sestru Medak, svakako bi volio spomenuti dvije gospođe, dakle Elizabetu i Suzanu, koje su iz obiteljskih savjetovališta. Upravo sam smatrao da one koje su zaista onako na terenu su jedno od najpozvanijih, dakle opet progovoriti o posebnim temama i one će onda imati posebne radionice. Također uvijek nastojimo jedan biblijski vid i onda je to dugogodišnji suradnik škole, ali i dugogodišnji ili jako zauzeti suradnik Laudato televizije, Pater Niko Bilić, koji će isto imati jedno svoje predavanje uz isto radionice koje će biti pripravljene. I evo, spomenuo sam jednog liječnika, svećenika i liječnika, dakle Don Giuliana Trdića, koji je dakle nakon završenog medicinskog fakulteta i jednog rada kao liječnik, završio teologiju, postao svećenik, evo sad radi subspecijalizaciju, koji će upravo progovoriti o ovim temama koje smo tu najviše spominjali, majčinstva i očinstva, isto pripraviti radionice. Dakle, radionice su uvijek u manjim grupama. Ovo što smo govorili, kako je teško izaći iz ta svoja četiri zida i sad progovoriti eventualno i pred ljudima koje ne znamo, ili još je teže one koje znamo reći možda nešto što mislimo da oni ni ne misle o nama, a to je naš problem. Zato su te manje grupe zapravo odlične. Tu je uvijek još i više svećenika, nisam ja jedini, tako da uvijek je tu mogućnost i za ispovjedi, nekakav duhovni razgovor, pa i ovakve vrste, recimo tako, savjetodavni ili za nekakav dogovor za kasnije. Moje iskustvo redovito da mi onda ljudi kasnije dolaze na terapije savjetovanja. Nakon toga, dakle, evo, to je jedan koncept. Tako konceptualno izgleda. Postoje posjetitelji, odnosno sudionici koji dođu od početka do kraja, neki dođu samo na predavanja. Da, važno je napomenuti da je ulaz slobodan.
pogotovo iz Zagreba i bliže okolice. Dakle, možda se, mi smo poslali na sve župe, pa evo malo još pogledajte. Usput, naravno, ovaj program je i online na stranicama našeg fakulteta koji je i organizator, dakle FFRZ.hr, jer je evo dugačak, pa možda je tako najlakše zapamtiti, pa se može vidjeti eventualno što nekoga više zanima ili manje. Tamo su i telefoni za one koji dolaze iz daljega. Tu smo već pri kraju, dakle, evo, dosta je dobar odaziv, kao i prijašnjih godina, no vjerojatno bi se moglo još naći neko mjesto, dakle, i za spavanje, dakle, taj dio se i participira, ali su, dakle, smo vrlo tako socijalno osviješteni u smislu da uz dakle, donacije koje smo primili za ovo, možemo dakle i sufinancirati taj dio. Hvala vam lijepa. Za kraj, gospodine Gregov, vraćam se vama. Ono što smo u nekom trenutku spomenuli, mislim da je jako dobar zaključak. Problem koji se događa u mojoj obitelji, u vašoj obitelji, nije naš jedinstveni, odnosno nismo mi prvi koji to prolazimo, nego sve ove godine, punih 46, sada je 47, sudionici obiteljskih ljetnih škola razmjenjuju ta iskustva i da znamo već to prvo rješenje gdje tražimo, pa nismo jedini koji smo u toj nevolji, stvarno idemo se otvoriti, pa drugi su to prošli, pa će nam možda pomoći usmjeriti, doći do rješenja. Ali tako? Znači, nismo jedini u nevolji u svojoj obitelji. Naravno, to je poznato. Nemamo ništa novo reći u tom smjeru. Ja bih samo možda još zahvalio patru Nikoli Stankoviću kao polaznik škole, kao njegov suradnik. On je 2 godine nakon patra Jure, 2 obiteljske škole, možemo reći, odradio u tom smislu kao organizator, kao voditelj. I isto je učinio silan napor da se škola nastavi. Evo, sad je i pater Volenik preuzeo i sigurno da i njemu treba jedno veliko hvala reći. Hvala vama što ste sudjelovali u emisiji Jeste li znali? A vama, poštovani gledatelji, ostaje preporuka sudjelovanja na obiteljskoj ljetnoj školi. Ako u vašoj obitelji, u vašem odnosu prema djeci ili jednih prema drugima, muž prema ženi ili obrnuto, ima problema, sigurno ovdje možete naći barem smjerokaz kako doći do rješenja. Ali ako nema problema, ne znači da školu ne možete pohađati preventive radi, jer nikad se ne zna što se može dogoditi kroz godinu, 2, 3, 5, u kojoj situaciji ćete se naći vi, u kojoj vaša djeca i koji izazovi odgoja, odrastanja i hoda zajedničkoga stoje pred vama. U svakom slučaju, budimo hrabri, otvoreni prema istini, uronjeni u molitvu i ukorijenjeni u ono zajedništvo koje čini Katoličku crkvu. Hvala vam što ste nas pratili i danas. Do iduće emisije. Doviđenja.